Dobrodošli poštovani gledatelji u još jednu našu emisiju koju će obilježiti izložba našeg poznatog akademskog slikara Vatroslava Kuliša u Radničkoj galeriji u Zagrebu. Ovo je 30. izložba u nizu u ovoj galeriji koja obilježava i svoj 5. rođendan upravo vatrometom boja ovoga autora. Ostanite s nama, Kuliš i Kupido. Dolazak ljeta 2017. na zagrebačkoj likovnoj sceni najavljen je novom izložbom akademskog slikara Vatroslava Kuliša u Radničkoj galeriji, kojom se također obilježava i 5 godina djelovanja ove galerije, koja je u vrlo kratkom vremenu postala značajno sjecište druženja, razgovora o umjetnosti i promocije visokih vrijednosti naše suvremene likovne produkcije. Kulišova izložba nosi naslov Kupido, po jednoj slici i po rimskom bogu erotske ljubavi, koji je u svojim nesašlucima zaljubljene često gađao strijelama. Na svečanom otvorenju izložbe o stvaralaštvu Vatroslava Kuliša i ovom novom ciklusu slika govorili su autori predgovora u katalogu, naš poznati dramaturg, kritičar i pjesnik Vjeran Zupa, te povjesničar umjetnosti i likovni kritičar Feđa Gavrilović, dok su čestitke za 5. rođendan galerije primali utemeljitelji ove oaze umjetnosti u poslovnom dijelu Zagreba, Marijan Hanžeković i Nika Pavlinek. Gospodine Hanžekoviću, 5. je rođendan nove galerije. Kakva je bila ova prva petoljetka? Pa zapravo ono zašto je galerija osnovana se ispunilo, da bude mjesto gdje hrvatski umjetnici mogu izlagati. Izlagali su i vrlo mladi i vrlo renomirani, zreli umjetnici i mislim da se ona pretvorila u jedno mjesto koje ljudi vole i gdje se ugodno osjećaju. To je bila i svrha. Ima li nešto što biste posebno mogli izdvojiti od programa u ovih 5 godina? Pa svaka izložba je zasebna i ne bi ih izdvajao jer bilo bi nepravedno. Kad su mladi vrlo ambiciozni umjetnici, onda je možda i malo više energije. Ali kod zrelih i kod renomiranih umjetnika imate to iskustvo, imate tu snagu, tako da svaka je za sebe i svaka je zapravo našla svoju vrst publike i publika se mijenja, nije isto. Za 5. rođendan Vatroslav Kuliš. Da, Vatroslava znam iz mladosti, dok je još bio na akademiji, ne? Zato mi je drago da se profilirao u jednog etabliranog umjetnika i ova izložba je s ovim žarkim bojama izuzetno je vedra i mislim da je baš prava nekako svečarska izložba. Vatroslav Kuliš svoje slike ne naslovljuje. On ne daje tu vrstu stanovitih uputa ni posjetitelju svojih izložaba, pa dakako niti promatraču. Likovnome kritičaru na zadatku ili pak likovnome analitičaru pred problemima. Svaka je Kuliševa slika prije svega upravo to koje je izloženo na slobodnu volju posjetitelju, to koje je dano na znanje kritičaru i najzad to koje je ponuđeno analitičaru i mogućnostima njegove teorijske analize, piše na samom početku svoga eseja o ovom ciklusu slika Vatroslava Kuliša naš poznati kritičar i pjesnik Vjeran Zupa. Gospodine Zupa, Kupido, što je to? Vaše mali esej o ovom ciklusu slika Vatroslava Kuliša. Poentirate stihovima: ruža cvijeta bez povoda, ona cvijeta da bi cvjetala. Prokomentirajte, molim vas, ovaj njegov ciklus. Stih je krasan, doista po mom mišljenju, da kako njega je napisao jedan mistik u neka davnija vremena koji se zove Angelus Silesius. Dakle, danas bi rekli da je to jedan stih u kojem se po njegovom mišljenju nešto događa sine ratio, kako se obično kaže, ali bez pravoga racija, ne znaš, evo, cvjeta da bi cvjetala. Zbog čega sam to napisao na kraju ovoga malog prikaza ili eseja, ako hoćete, o Kulišu, upravo zbog toga jer kad sam došao u njegov atelje, pogledajte njegove sadašnje izložke, dakle sve, jedino je na toj slici pisalo nešto.
potpisana je svojim nekim imenom Kupido. A slikar je takav da kad prođete kroz čitavo njegovo niz njegove prezentacija na raznim mjestima, u raznim galerijama i u raznim krajevima svijeta, gotovo da samo na jednoj venecijanskoj su napisani 2-3 podnaslova što slike znači. Sve druge su označene brojevima. Meni je prvo palo na pamet, gledajući to, da pokupim sve što sam vidio pod tim imenom kojeg je on zapravo i upisao i napisao. Zašto kažem upisao i napisao? Zbog toga jer je radio kao što to rade na ivci, na prozirnom pleksiglasu, znači morao slikati s druge strane. Napisao je 2 puta, dakle Kupido je napisao pišući iza slike i upisao je s prednje strane i na sliku. Tako da mi je ta mala enigma prije svega zašto je to napravio samo na jednoj slici, zašto se to pojavio u pozitivu i negativu i tako dalje. Učinilo mi se naime kao jedna usluga iz čega bi mogao početi nešto misliti u nekom svom obliku o čitavoj izložbi. Pa je eto, njemu se onda to učinilo jako zgodno. Ja sam rekao, evo, nazove izložbu Kupido. On je rekao da hoće. Mene je strašno zabavio da druge slike se ne zove, onda mi nikako. Ali onda mi je javio kasnije da se njemu to toliko dopalo da onda i nekim drugim slikama dao imena. Pa mi je na ovu ekskluzivu malo stao s nogom, ali ja se veselim zapravo da smo nekako u ovim svojim prijateljskim razgovorima o slikarstvu, o njegovom slikarstvu i o raznim drugim stvarima došli do zajedničkog pojmova, bar da mu krstim izložbu. Eto. Hvala vam lijepa. Nema rečeno. Međutim, reći će dalje Zupa, teorijske analize negdje od evropskih 60. godina prošloga stoljeća više ne počivaju samo na onom baštinjenom, ali u nas još uvijek dominantnom odnosu izraza, na primjer likovnoga, i njegovoga prijevoda na jezik neke teorije. No u svakome slučaju, teorijske se analize barem više ne oslanjaju na onaj nama dobro poznati odnos između odlučujućega karaktera prakse kao podgradnje i moći teorije kao nadgradnje. Teorija je danas prepreg jedne prakse u drugu, a praksa je sklop veza od jednog teorijskog čvora ka drugome. Povlači transverzale između dalekih točaka diskontinuiteta, ali se aktivira i u malom. Smješta se u lokalnom i pluralna je. Ne dominira nigdje jer je relejna. I tu je sada Vatroslav Kuliš neosporno izuzetan slikar i to u vrlo širokom opsegu ne samo našega apstraktnog slikarstva. Dakle, unutar pripadnosti i tom modernom, a ne postmodernom umjetničkom usmjerenju. Nemoguće je danas kazati da likovni izraz može bez svoga teorijskog prijevoda. Međutim, i moderni likovni izraz i njegov moderni teorijski prijevod sasvim su u svojim odnosima zavisni o istom, o uzajamnoj kreaciji intuicija. I ta kreacija i intuicija Vatroslava Kuliša rasplamsali su njegov stvaralački eros i energiju da je danas pred nama ciklus Kupido. A to je pokazna zamjenica kaotične stvarnosti koju Kuliš portretira. To je to kojim su inspirirani likovni rebusi u apstraktnome slikarstvu Vatroslava Kuliša. To je to koje nastaje možda i sine ratio, onako kako Angelus Silesius govori o ruži. Ruža cvijeta bez povoda, ona cvijeta da bi cvjetala. Da je ljubav umijeće, umjetnost, vještina ili zanat, upozorio nas je davno Publije Ovidije Nazon, napisavši dijelo Ars Amatoria, u kojemu lepršavim tonom govori o svim mogućim mjestima na kojima se ona može pronaći, kako je steći i kako je zadržati, piše u svom teorijsko-kritičkom tekstu za ovu izložbu naš poznati likovni kritičar Feđa Gavrilović. Iskra u očima zaljubljenika i osjećaj potpunoga prihvaćanja vlastita bića
ne mogu se nadoknaditi nikakvim užicima koje je čovjek osmislio da bi pobjegao od stvarnosti. Tek umjetničkim dijelom, ostvarenjem koje sažima svu opijenost od uboda Kupidove strijele i istovremeno svu bol koju nam ona nanosi. Transformacija ljubavnog zanosa u kreativni postignuta je u ovom novom ciklusu slika Vatroslava Kuliša, koji je uzeo ime upravo po Venerinom sinu Kupidu, krivcu za srelovita zaljubljivanja koja ostaju u čovjeku trajno poput fiksacije. Gospodine Gavriloviću, u svome tekstu predgovora za ovu izložbu najviše govorite o ljepoti i umjetnosti. Kuliševe slike vidite kao lađe kojima se može dospjeti do obala ljubavi i radosti. Tako je, umjetnost je ljubav, radost i ljubav prema čistom životu, afirmacija čistog postojanja koju Kuliš postiže kroz ekspresivan kolorit, kroz likovni eksperiment koji sad radi na pleksiglasu kao Hinterglas maleraj, kroz jednu silnu energiju kojom pristupa i silan žar kojim pristupa svom slikarskom zanatu. Žeđ za slikarstvom, ljepotom i ljubavlju nikada se ne gasi. Teško se može ugasiti ta velika žeđ koju ljudi imaju za kreativnim izražavanjem i eto, od prvih početaka umjetnosti pa do suvremene apstrakcije, ekspresije, kolorizma, negacije forme, informela, sve su to ljudske potrebe za ostavljanje svog traga, kao što je rekao Krleža, ostavljanje traga svoje krvave ruke na zidu spilje. I sad, to može shvatiti se i kao nešto ekspresionistički, nešto vrlo mračno, a u Kulišovom slučaju to je, kao što sam već rekao, afirmacija postojanja, afirmacija pozitivne životne energije, životnog zanosa koji on pronalazi u umjetnosti, pogotovo u slikarstvu, ali i u drugim umjetnostima, budući da je on erudit koji voli čitati pjesništvo, književnost, dakle prozu i voli kazalište, voli općenito ljudski kreativni izraz. Kuliševe kolorističke inspiracije kao da su sažele sve priče koje su nadživjele generacije kroz pera Flaubera i Fitzgeralda ili Rodinove ljubavnike. Njihovu ludost, psihozu, obsesiju, njihovo tjelesno prožimanje i trenutak najveće napetosti i opuštanja, kaže dalje Feđa Gavrilović. Kulišu nisu potrebne ljudske figure, niti narativ, pa čak niti bilo kakva vizualna asocijacija ljubavnog osjećaja. Njegova je strast u potezu, čista poput jezika vizualne umjetnosti. Ona je trajnija od osjećaja prodavanja puti i dublja od najljepših ženskih očiju. Kulišu nikada nije bio problem stvoriti efektnu kompoziciju, istaknuti iznimnu dinamiku polukružnih vatrometnih gesta. U slikama kojima je temelj kružnica, a koje stvara posljednjih godina, možemo vidjeti kako ostvaruje slikarski perpetuum mobile. Njezin osnovni oblik sugerira stalno vraćanje i obnavljanje energije, a to je i simbol vitalizma ovoga slikara koji se ne iscrpljuje u intelektualiziranju razloga svoga stvaralaštva. Ono je za njega iracionalna potreba koja u sebi sadrži sve što znači ljubav i prokreacija, sve što označava riječ eros. Promatrač uživa u percepciji tog uzvišenog osjećanja u različitim umjetničkim dijelima, te nas to navodi da idilu koju vidimo u njima pokušamo reproducirati i u stvarnom životu. Ja sam na svim Vatovim izložbama obavezan. Od njegovih prvih izložbi, pa evo, ovo je danas, mislim, neće biti zadnja, to će biti još puno izložbi. Ja sam na svakoj od tih izložbi jer smo mi uz slikarstvo koje je, Vatovo je prekrasno slikarstvo, jedno čudesno, puno lijepih boja koje se meni sviđaju, puno kolorita, puno svega. Ali smo mi prijatelji, tako da smo mi ljetovali zajedno i u Provansi i po našim otocima i po... A onda smo se družili beskrajno dugo po nekakvim noćnim izlascima, zajedno smo tulumarili i radili sve ono što rade dva odrasla muškarca koji su i prijatelji. Tako da sam ja uvjeren da u ovoj ludosti ima malo i mene, barem malo negdje. I namjerno sam obukao u šarenu košulju da malo pokvarim izložbu. I dok su međuljudske veze vrlo često pune sukoba i mukotrpnog trenja dviju osobnosti, Kuliševi simpatični, gestualno izraženi kupidoni traju vječno. Ars longa, amor brevis.
Sjaj koji zbog glatke pleksiglasne podloge imaju radovi s ove izložbe očarava nas svime onime što od uboda Amorove srijele očekujemo. Ta ugodna moćnina, poslovični leptirići u trbuhu i osjećaj lakog hoda po zemlji. Sve je to poetskom sažetošću i preciznošću prikazao Vatroslav Kuliš. Jer slikarstvo je upravo umjetnost momenta. Ono se percipira trenutačno te tako i djeluje, puštajući nas onda da postupno uživamo u njegovoj cijelini. Kuliš čini upravo to. Njegova je ljubav bezgrešna. Ona ne obećava, ne ocjenjuje, ne poigrava se osjećajima, već predstavlja čistu i radosnu elementarnu energiju procvata i sreće, zanos koji postoji u čistoći pikturalnog izraza. I još nešto, dodaće Gavrilović. Kada na kraju krležine drame leda, nakon sumanute karnevalske noći pune spletki, strasti, promiskuiteta, obećanja i razočaranja, umorna prostitutka upita protagonista Olivera Urbana: "Ne biste li me uzeli sobom? Noćas još nisam imala nikoga." On joj rezignantno odgovara: "Najljepša hvala, meni je noćas ljubavi dosta, ali ako hoćete da ispijete sa mnom jedan viski, molim. Razgovarat ćemo o putovanju, o lađama. I ja volim lađe koje dižu sidra." Kuliševe su slike upravo takve lađe na kojima možemo dospjeti do obala punih sunca i životne radosti. A ljubav i strast prema ljudima, životu ili umjetnosti vjetrovi su koji će napuniti naša jedra i pomoći nam da dospijemo tamo, završava svoj osvrt na ciklu slika Kupido Vatroslava Kuliša likovni kritičar Feđa Gavrilović. Vatroslav Kuliš, rođen početkom druge polovine prošloga stoljeća, nakon što je završio školu primijenjene umjetnosti, diplomirao je slikarstvo na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu u klasi profesora Šime Perića, a usavršavao se u Parizu i Minhenu. Svoju prvu samostalnu izložbu imao je kao 18-godišnjak u Dubravi 1969. godine, koju je likovna kritika dobro prihvatila i od tada zapravo počinje njegov uspon i hod po likovnoj pozornici Hrvatske, ali i izvan granica naše domovine. Do sada je izlagao na preko 100 samostalnih i više od 150 skupnih izložaba, a njegovi radovi nalaze se u mnogim galerijama, muzejima i privatnim zbirkama, kako u Hrvatskoj, tako i u svijetu. Dobitnik je brojnih nagrada, među kojima su i državna nagrada Vladimir Nazor 2000. godine, nagrada Galerije Forum za najbolju izložbu u Hrvatskoj 2003. te odličja Spomenica Domovinskog rata od 1990. do 1992. i odlikovanje reda Danice Hrvatske slikom Marka Marulića. Sa statusom slobodnog umjetnika živi i radi u Zagrebu. Likovni govor i boja Vatroslava Kuliša svjedoče o veoma visokim dosezima artizma ostvarenog u stapanju ideje s materijalnim tragom kista, kao krhotina često istih osjećaja i raspoloženja, kako bi i sam Kuliš rekao, ali bez melanholije. To su punokrvne i energične slike koje poput glazbe šire dobre vibracije, a pozitivno raspoloženje prenose na svakog motritelja. Eliksir za dušu, postojanje i ljepotu. Druženje smo priveli kraju, poštovani gledatelji. Hvala što ste bili s nama i ostanite i dalje uz naš program. Lijep pozdrav!